Kanada. Fantastična večer za hrvatski nogomet, ono što smo trebali, visoku uvjerenju u pobjedu i sjajan nastup hrvatske reprezentacije. Evo, sve sa ovim riječima rekli, prvih 5 minuta, težak početak, ali pokazali smo ono što zapravo uvijek Hrvatska pokazuje. Fokus, snagu, psihičku snagu, vratili smo se na pravi način, okrenuli utakmicu, no, dominantno pobjedili. Ne treba previše veseliti se, slaviti, svi znamo kako je stanje u skupini, zadnja utakmica odlučuje, nadam se da ćemo biti u stanju onako kako smo bili danas. I nadam se prolasku grupe. Momčad je uvijek na prvom mjestu, ali danas tvoja dva gola, kakav je osjećaj, sigurno posebna večer za tebe? Pa sigurno posebna večer za mene i za ekipu, sigurno se ne daje dva gola svaki dan na svjetskom prvenstvu. Hvala svima na podršci i stvarno sam s nama. Hvala ti puno. Hvala. To čuti. Dejane, velike čestitke na ovoj pobjedi Hrvatske, vidim po osmijehu na licu da je posebna. Pa je, definitivno. Mislim, ajmo reći olakšanje, jer bilo je dosta velik pressing na nama, jer bitna su ova 3 boda za, ajmo reći, za daljnji tijek grupe. I mislim da smo, osim prvih 5 minuta, sve ostalo fantastično odradili. Opet smo zaspali prvih 5 minuta, nismo bili dovoljno fokusirani, ali možda nam je to čak i trebalo, jer nakon toga smo se tek probudili. Znači, nije vas prestrašio taj ulaz u utakmicu? Pa je i nije. Uglavnom, kažem, kao što sam rekao, iznenadilo nas je, greška je što nismo odmah od početka bili fokusirani i onda smo promijenili tijek igre i dosta smo razgovarali na poluvremenu. Trebamo biti više, ja i Joško, i nakon toga svi su ostali funkcionirali savršeno. 4 boda na kontu, Belgija danas izgubila iznenađenje, bit će zanimljivo do kraja. Pa gledaj, svi su rekli Maroko je neka laka ekipa, ali ne bi baš rekao, evo, pokazali su danas opet protiv Belgije da su jako dobri, odradili su kako to spada i sad je na nama da odradimo i svoj posao protiv Belgije. Isto će biti teško, zahtjevno, ali mislim imamo sad povoda za dalje. Hvala puno, Dejan, puno sreće. Hvala lijepo. Velike čestitke, Ivane, na ovoj pobjedi. Na konferenciji za medije ste najavili da ćemo vidjeti pravu Hrvatsku i vidjeli smo ju. Pa je, kao što sam rekao da ćemo vidjeti, morali smo puno, puno bolje sa balunom nego što je bilo u prvoj. U prvo smo se više fokusirali na obranu jer smo znali da Maroko ima dobre igrače u kontri, polu kontri, ali s druge strane smo vidjeli da to nismo mi, tako da mi moramo nametniti igru kao što je bilo danas, iako smo i danas ušli, vamo reći prvi 10-15 minuta malo lošije su oni promijenili sistem, ali poslije smo se dobro vratili, dominirali i zasluženo pobjedili. Da li ste probili sad taj grč, taj led i taj gol prvi primili ste i na kraju je sve otvorilo se malo pogodak, vratili smo se, da li se sad puno lakše diše? Pa je, lakše se diše, pogotovo kad zabiješ prvi gol i kad pobjediš prvu utakmicu, 3 boda, daju snage, daju vjetar u leđa i ništa, opet kažem, sve na nama sa uzadnje utakmici. Ne smijemo izgubiti, ali ićemo na pobjedu jer drugčije ne znamo igrati. Belgija je danas izgubila, to je bilo jedno malo iznenađenje, ali vrlo je bitno i ova gol razlika koju smo danas uspjeli postići. Pa vidit ćemo, nećemo igrati na to, igrat ćemo, kao što sam rekao, na našu igru, proba pobjediti, ali opet na kraju igramo u isto vrijeme i slušat ćemo rezultat iz druge utakmice, tako da moramo biti pametni isto s druge strane. I to je to, kad igramo ovako, rekao sam jučer na press konferenciji, nema straha jer stvarno smo dobri. Hvala vam puno, Ivane, i puno sreće. Izbornik će velike čestitke na ovoj pobjedi, upravo ono što je Hrvatska trebala. Puno ste govorili o toj motivaciji, puno ste govorili da ćete raditi na boljoj igri Hrvatske i to je tako danas izgledalo. Pa ja bih prvo dečkima čestitao na sjajnoj utakmici. Od prve sekunde gubiš 1-0 protiv momčadi koji ima zaista takvu energiju, polet, dadne ti gol, napali se još više i mi uspijemo ih primiriti, uspijemo dobiti 4-1 utakmicu. To mogu samo velike ekipe. To mogu samo sjajne momčadi, momčadi koji dišu zajedno, momčadi koji su pune motiva i koje odlikuje jedna vjera, jedna odlučnost i to je Hrvatska. I drago mi je tako bilo, ja sam rekao i prošli put da je Maroko dobra ekipa, pa su me smijavali, evo, danas su dobili Belgiju 2-0. Mi to radimo kako možemo najbolje, svi su druge ekipe rade isto kao na visokom nivou. Hrvatska je pokazala kvalitetu, međutim, evo, to je jedan prvi koračić, idemo dalje.
Nećemo se uzdignuti ovome, bit ćemo smireni i tražiti prolaz dalje. Da li vas je zabrinuo taj prvi pogodak Kanade u praktički na početku utakmice, druga minuta, i o čemu ste razmišljali u tom trenutku? Pa gledajte, bitno je bilo se vratiti u utakmicu, oni ti daju gol u prvoj minuti i uđu sa još tolikom energijom da je to teško sačuvati. I onda je taj drugi gol vrlo, vrlo blizu i vrlo opasan i mi smo tih 15 minuta se borili, slagali smo se, vraćali se u utakmicu. I ono kako smo je pripremili, tako smo odigrali. Mi smo tražili od Perišća i Kramarića, stoje jako široko, da ne dolazi u veznu liniju, po lopte, da imamo prostora za Brozovića, Kovačića i Modrića. Opet ću reći, jedna od najboljih veznih linija na svijetu. Može govoriti ko šta hoće, kako su nas to trčali, odigrali, ali kažem, to je tek jedna utakmica, početak je i mi možemo sigurno ovako ponoviti, ali idemo polako. Puno smo propitkivali napad, izbor u napadu, danas Kramarić sjajan, dva pogotka, vjerovali ste mu i on vam je to vratio, također Livaja dobio je priliku i odmah pogodak. Pa ja sam rekao da imamo 4 sjajna napadača koja uvijek mogu odgovoriti i sad kojeg mi zabrimo ovisno u situaciji, u utakmicu, u prilici, da će on dati sve najbolje. Mi smo odlučili staviti Marka da sačuva loptu, oporavio je se, odigrao je sjajno, namjestio jednu situaciju, dao je gol i potrošio se. I takav je bio plan da uđe ili Budimir ili Petković. Tu smo razmišljali, stali smo Petkovića da opet sačuva loptu, da više imamo mirnoće. Nije nam treba u toj situaciji Budimir koji je više agresivniji, koji je u fazi obrane bolji od Petkovića. I te smo prema pravili. A Krama je, ja sam rekao, 5-6 godina konstantno, od kad sam ja izbornik Hrvatske, uvijek riješi, uvijek da i on nikad nije upitan. Ono što je najvažnije, Krama je u svojoj glavi raščistio, u stvari to smo raščistili i on i ja, i da igra, ili 15 centi lijevo i 15 desno. Šuti, radi svoj posao i vrati mu se i svaka čast Krami danas u utakmici. Izbornik je za kraj pogled na tu iduću utakmicu, zadnju u skupini, protivnik Belgija. Vrlo sada interesantna situacija u našoj skupini. Maroko ih je iznenadio, iako ste vi rekli da vas nije iznenadio, ali i tu gol razliku smo danas napravili, što je isto dobro. Pa mi smo pratili Maroka i mi znamo što on može, koliko može. Neko piše ili govori na pamet, što ne vidi, što ne zna. Sjajna ekipa, zadnje kolo će odlučivati, mi nismo ništa riješili, mi moramo ići na pobjedu, zadnju utakmicu protiv Belgije, momčad koja je to posljednja šansa isto kao i nama, tako da će biti neizvjesno teško, teška grupa, rekao sam, ali evo, tu smo sada, imamo taj gol prednosti više, međutim, ne smijemo to tako gledati, moramo ići na pobjedu, tražiš ta 3 boda i tražiš plasman dalje. Bitno je koji ćeš biti u grupi. Ja mislim da Hrvatska to može i probat ćemo. Kažem, ja neću govoriti o nekoj velikoj sad sreće, euforiji ni tragediji. To je tako, idemo dalje korak po korak, još jedna utakmica, pa šta bude. Hvala vam puno, Izborniće, i puno sreće dalje. Hvala vama.